Hvala gospodine potpredsjedniče. 7. prosinca 1970. godine bio je tmuran, hladan i mokar dan u Varšavi. Da nije bilo događaja koji su se toga dana dogodili, sasvim je sigurno da bi od tog ponedjeljka ostala tek rasuta prašina zaborava. Međutim, tom ponedjeljku bila je suđena nešto drugačija sudbina. Naime, tog ponedjeljka dogodio se prvi posjet njemačkog kancelara Poljskoj, 25 godina nakon što je Drugi svjetski rat završio. Njemački kancelar zvao se Willy Brandt, ali to nije bilo njegovo rođeno ime. Rođeno ime bilo mu je Herbert Ernst Karl Frahm, a pseudonim pod kojim ga je svijet znao uzeo je za vrijeme Drugog svjetskog rata, dok je u Njemačkoj i Švedskoj radio kao novinar, kako ga nacistički agenti ne bi otkrili. Jer naime, Willy Brandt proveo je cijeli Drugi svjetski rat aktivno radeći protiv nacističkog režima u svojoj rodnoj Njemačkoj. Taj isti nacistički režim Willyu Brandtu 1938. godine oduzeo je njemačko državljanstvo, jer se protiv njega aktivno borio. Willy Brandt je ustrajao. U Njemačku se vratio odmah nakon završetka rata. Ubrzo je kao socijaldemokrat izabran u parlament, pa je služio kao gradonačelnik zapadnog Berlina i na kraju je postao predsjednik svoje stranke i kancelar Njemačke. Taj i takav Willy Brandt našao se tog hladnog 7. prosinca 1970. godine pred spomenikom posvećenom žrtvama ustanka u Varšavskom getu. Položio je vijenac, napravio nekoliko kratkih koraka unazad, zastao i pao na koljena. U ovoj gesti poniznosti i pokajanja Willy Brandt je proveo punih pola minute. To možda zvuči kao kratko vrijeme, ali kada bih ja ovdje šutio pola minute ili kada biste vi koji me sada slušate pokušali u tišini odbrojati te sekunde, vidjeli biste da je zapravo u pitanju cijela vječnost. A u toj vječnosti Willy Brandt izrekao je sve ono za što riječi i onako ne postoje. Sav užas, svu smrt, sve gubitke, svo pokajanje i svijest o tome da na ovome svijetu niti na bilo kojem drugom ne postoji način da se zaliječi rana koju je nacistički režim urezao u povijest čovječanstva. Willy Brandt u svojim je memoarima u tom trenutku napisao ove riječi: pod utegom nedavne povijesti učinio sam ono što ljudi čine kada ih riječi iznevjere. Na ovaj sam način odao počast milijunima ubijenih. Reakcije na ono što je Willy Brandt učinio bile su gromoglasne. Anketa provedena u Njemačkoj pokazala je da njegovu gestu 48% Nijemaca smatra pretjeranom. Opozicija je odmah pokrenula inicijativu za opoziv Willya Brandta. Ta inicijativa završila je neuspjehom, ali samo za 2 tanka glasa. Tek godinama kasnije shvaćeno je i prihvaćeno ono što je toga dana učinio. Willy Brandt svoju je političku karijeru posvetio popravljanju štete koju su njegovi sunarodnjaci učinili svijetu. Posvetio ju je pomirenju. On je pomirenje živio i disao punim plućima prije rata, cijelo vrijeme rata i nakon rata. Na ramenima Willya Brandta stajao je 2000. godine tadašnji predsjednik Njemačke Johannes Rau, kada je postao prvi čovjek koji je u izraelskom Knesetu progovorio na njemačkom jeziku. Riječi koje je on tada izgovorio glasile su ovako: tražim oprost za ono što su Nijemci učinili i za sebe i za svoju generaciju, zbog naše djece i naših unuka čiju budućnost bih volio vidjeti uz djecu Izraela. Mirotvorstvo se ne govori, mirotvorstvo se živi. Aleksandar Vučić pozvan je da bude gost u ovom Visokom domu. Kolegice i kolege iz HDZ-a zovu ga kao brata i kao prijatelja, međutim on to nije. Gdje je Willy Brandt mijenjao ime da ga nacisti ne pronađu, Aleksandar Vučić je za vrijeme cijelog Domovinskog rata bio jedan od glavnih huškača i trgovaca mržnjom na području cijele bivše Jugoslavije. Gdje je Willy Brandt od nacističkog režima bio gonjen i trpio oduzimanje državljanstva, Aleksandar Vučić bio je jedan od ideologa velikosrpskog režima. Gdje je Willy Brandt kleknuo u Varšavskom getu i iskazao pokoru, Aleksandar Vučić je u Glini govorio da nikada više neće biti Hrvatska. Po okupiranom Sarajevu nosio oružje, u Skupštini Srbije govorio da za svakog ubijenog Srbina treba ubiti 100 Bošnjaka. Životopis Aleksandra Vučića je životopis mržnje i zla. Takvom mjestu u ovom Saboru nije mjesto. Ako vam je stalo do posebnog pijeteta prema svima koji su za Hrvatsku dali život, bili u progonstvu i prema svima koji su izgubili voljene, nećete Aleksandra Vučića zvati ovamo. Jer dočekati tog zlotvora kao brata, a onda 2 dana kasnije ići u Vukovar i na Ovčaru, naprosto je licemjerno.